Cijela Hrvatska gleda u Slavoniju, čeka nekakav mig, čeka nekakav znak i mi ga danas šaljemo. Mi danas šaljemo znak i mig cijeloj Hrvatskoj. Ovako neće ići nekad Bosna, ali danas Slavonija šapatom pasti neće. Zašto ovakve riječi? Možda će neko pomisliti, malo su teške. Zašto ovaj danas skup? Zato što je realnost i brojke koje opisuju puno su teže od bilo kojih riječi. Brojke u najkraćim crtama kažu sljedeće. Brojke Državnog zavoda za statistiku u pogledu popisa stanovnika 2011-2021. 413.056 nas je u Hrvatskoj manje. Kad dodamo ove dvije godine, 500.000. Što to znači? Što to znači za Slavoniju? U 10 godina u Slavoniji nas je manje 140.140 stanovnika. To vam je, gospodo draga, u 10 godina smo izgubili dva najveća slavonska grada, jedan Osijek i jedan Slavonski Brod. Jel trebamo šutiti na to? Jel trebamo pljeskati zaslužnima za to? Mislim da trebamo ustati i reći svoje. Reći da se ne predajemo, reći da ne odlazimo i reći da ćemo demokratskim putem u Hrvatskoj preuzeti vlast i zaustaviti ove katastrofalne procese koji se događaju. Zašto Domovinski pokret? Kako je nastao i zašto smo danas u Slavonskom Brodu? Živimo u divnim vremenima u kojima je ispravno postalo krivo, a izvitopereno postalo normalno. Ugrožena je obitelj, ugrožena je domovina, ugrožena je vjera. A to su, dragi prijatelji, ja znam da ćete se svi složiti sa mnom, to su stupovi naše mlade države. Ali podsjetit ću vas, to su i stupovi Europske unije, stare gospođe, čiji se stupovi tresu jednako kao i hrvatski stupovi, jer ih vode izgubljene i pohlepne osobe. Zavirite malo u sebe, u svoje prijatelje, u svoju obitelj. Znate šta ćete pronaći? Pronaći ćete nespokoj, jer nam napadaju našu kulturu, napadaju nam našu tradiciju, napadaju ono što mi jesmo, ono što osjećamo, što živimo, što jedemo. Mi smo postali mete, mi smo postali neprijatelji. Tko je to mi? Hrvatski narod, mi koji smo vjernici, mi koji smo mame i tate, mi koji smo Hrvati, mi koji u miru i tišini nestajemo, mi smo problem ove države, u smislu da smetamo. I to će tako biti dokle god globalisti i manjine upravljaju ovom državom. Oni žele da se umjesto hrvatskih zastava njihove zastave duginih boja vijore na našim trgovima, trgovima naših sela i gradova. Dok istodobno vode ljude na povodcima za pse. Pitam vas, hoćemo li dozvoliti strane zastave na svome tlu? Hoćemo dozvoliti biti osvojeni i okupirani?
Hoćemo dozvoliti biti ovisni o drugome? Ne! Hoćemo li si dozvoliti odreći se sebe i svoga? Hoćemo li si dozvoliti kao Hrvati biti zamijenjeni u svojoj vlastitoj državi? Nećemo! Zato smo i ustali. Upravo danas, kada se vlast, nakon što je izgubila pola milijuna ljudi u 12 godina, hvali niskom stopom nezaposlenosti i nedostatkom radne snage koju su otjerali u druge države. Riječima poput nazadnim, vjerskim fanaticima, ustašama, rasistima, nazivat će nas oni koji su bez vjere, oni koji su bez ljubavi i oni koji su bez korijena i kompasa i tako lutaju ovim svijetom izgubljeni. Takvi danas dominiraju Hrvatskom i dominiraju hrvatskim medijima. Zavirimo dublje u sebe i vidjet ćemo da se Hrvatska promijenila. To više nije ona zemlja iz dana ponosa i slave, zemlja vjere i nade, to više nije zemlja koju vode pošteni i pravedni ljudi, kojima je Hrvatska iznad svega, koji daju sve za Hrvatsku i Hrvatsku ni za što, kako je govorio prvi hrvatski predsjednik dr. Franjo Tuđman. Vidjet ćemo da Hrvatska više nije zemlja bogatih sela i prepunih ljudi iz naših sjećanja. Vidjet ćemo da to nije više zemlja čiji narod na ulicama Knina 5. kolovoza veselo i razdragano slavi svoje veličanstvene pobjede i svoju oluju. A sve to stoga što ljudi koji upravljaju Hrvatskom, Hrvatsku nikada nisu htjeli. Taj put je zarastao u korov sluganstva tuđim interesima. Odrekli su se naše kune, obećavali su nam jeftinije zaduživanje i situaciju i život u kojem nema poskupljenja. Danas imamo rekordnu inflaciju i jako, jako skupe kredite. Što mi koji znamo sa zemljom, koji živimo od zemlje, radimo sa korovom? Korov, dragi prijatelji, sasjećemo, a puteve raskrčimo, jer ne postoji drugi način za jedinu nam Hrvatsku.